što ti je na duši ležalo, da ova ljubav guši te i da predugo smo zajedno. Ne mogu više, rekla si kao da ni sama, ne vjeruješ u to, dok si pričala u ona, dok za mire sam šutio. Nisam bio na nekada slovo.
Ja ću ih još malo zadržati na vaše zadovoljstvo na pozornici. Ajde da sviramo još malo. A ja ću samo stajati. Naime, vama će direktor Croatia Records, gospodin Želimir Papogajac, dodijeliti posebno priznanje Croatia Records. Dobro večer svima. Mi se čujemo. Čujemo se. Dobro večer svima. Ovo je kulminacija, ovo je neko finale naših nastajanja da okupimo najbolje rock bendove i rock pjesme na jednom mjestu. Punih 9 godina. Urednici Croatia Recordsa radili su na ovoj edici. Evo sada, nakon 9 godina, 105.000 prodanih gospodin CD-a, na bini su večeras izabrani. Znači, jako mi je drago da mogu prvo priznanje dodijeliti grupi Opća opasnost. Hajde da se oni ljube i dijele ove razne, i dobili smo male ploče. Ove će poslije biti veće, vjerojatno. Ali svoje smo vinil doživjeli prije neki dan, izašao dupli vinil Opće opasnosti. Veliko hvala dakle Croatia Records, veliko hvala ljudima koji su borili za ovo i ovu priču uvrstili i nas, odnosno našu pjesmu jednom kad noć. Sretni, presretni, hvala vam još jednom, nadam se nekom novom susretu pa u ovom istom obliku, ako ne drugače. Živjeli ljudi, program ide dalje, veselite se. Opasnosti, a kao što je Pera rekao, program ide dalje.